dobar dan svima, posebno ljubiteljima vremešnih automobila, odnosno oldtimera. Posebno mi je zadovoljstvo što smo se opet ove godine okupili ovdje. Prošle godine smo imali jednu pauzu, svi znate zbog čega. Moram napomenuti da u tom periodu nas napustio je naš čovjek koji nas je u svemu ovome podržavao, to je naš Dragan Arsović, i naša izložba oldtimera od danas i u buduće nosići njegovo ime i to će biti poznati memorijal u Crnoj Gori. Ovo je prva izložba oldtimera ove godine, u Crnoj Gori naravno. Posebno mi je zadovoljstvo što je tu porodica našeg prijatelja i druga Dragana Arsovića i ovim putem bih pozvao njegovog sina Denisa da nam se obrati.